radiš, malo ćeš voziti. Evo, 1.9. je, krećem nazad za Osijek. Odmorio se tu 4 dana u Poreču. Malo uvatio boje. I evo, krećem za Osijek. Spavat ću danas negdje kod rijeke gore. Bome sam naišao na divlji put. I još gore. Pa kaže čovjek da je to jedini put da nema. I onda se vraćam dole pa onda opet gore. Idemo tu. Sad smo kod Pazenja. Ajmo dolje. Po cesti ovako su najopasniji ovi s kamionima, oni prilaze jako blizu i neki se pomaknu, ali neki su užasni. Užasno piri ovaj vjetar u prsa. Još idem prema dole i ne mogu se pomaknuti do 20 km/h. Evo tamo u daljini se već kiša spušta. Baš pada gadno. Prošao sam Lovran, Opatiju, gore iznad rijeke sam sad došao. Bilo je puno prometno, nisam još što snimat. Sad ćemo vidjeti, idem naći kamp negdje. Neko mjesto, dignem šator. Još malo more. Evo ovim putem idemo dole do jedne rijeke. Tamo ćemo raširiti negdje šator. Moram hodati dole. Ne može se voziti po ovo. Koja džungla. Evo ovake su kod nas šume zagađene, pune smeća, svega. I to malo viđam, malo. Jako loše.
Ovo je postalo planinarenje. O bok te. Evo, uzeo sam si sobu jednu. Pošto nisam mogao naći nigdje da kampiram. Nisam mogao nigdje naći da kampiram u prirodi. Sad si kuham i budu spavati. Evo 10. dan, od kako sam na bicikli prešao sam 1185 km. Srednja prema Gorskog Kotaru. Sad nemam ništa dijelnice, ne starom cestom prema Karlovcu. Moram preći one planine. Uzbrdo i još ubrca. Malo mora, Učka, Grobnik. Tu dijelnicom sam ručao. Sad ih napuštam. Sve smo ih napustili. Lijepo mjesto.
mjesto Ravna Gora. Sam sreo Štefana koji je došao iz Düsseldorfa. Štefan. I tu smo stali pričati i čovjek nas je ponudio čak pivom i sjeli smo tamo, popi pivo i stvarno smo se lijepo odmorili ovdje u Gorskom Kotaru. On nastavlja gore prema Delnicama, ja nastavljam prema Karlovcu i na putu smo. Dobar dan. Štefan je krenuo iz Düsseldorfa i išao je Dunavskom rutom sve do Bratislave, onda se spustio tamo kod Balatona, došao u Zagreb i sada je to od Zagreba ide gore u Labin i on će od Labina ići Alpama gore nazad. Zanimljiv čovjek, stvarno, jedno sat vremena smo pričali. Čovjek je bio i u Aziji, prošao je dosta svijeta, stvarno, svaka mu čast. Kako bi sve rekao, ko to može platiti? Prekrasno. Spuštamo se dole. I to dosta dugo. Opet šumski putevi. A ovaj put malo bolje. Evo, ovakve staze bi sigurno mršao obožavao. Ajme. Rijeka Dobra. Lovac. Kupa. Zec. Ha? Vidi ga. Oj si slatki, izgledaš ko čuko mali. Dobar je.